Poštovani gledatelji, pratite još jedan dnevni pregled kriptoversa. Kripto tržište nastavlja krvariti, a Bitcoin je danas u jednom trenu zaronio ispod $109.000 po prvi puta u više od 6 tjedana. Je li to bilo lokalno dno ili investitore čeka još boli prije oporavka, možda bude jasnije do kraja tjedna u kojem dolaze podaci o nezaposlenosti u SAD-u, ali i omiljena metrika inflacije federalnih rezervi u vidu indeksa osobnih izdataka za potrošnju ili ti PCE-a. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Je li došao kraj Bitcoin bull runu? Filipini razmatraju zakon o formiranju vlastitih BTC rezervi. Ususret makropodacima iz SAD-a, tržišni akteri i dalje vjeruju u smanjenje kamatnih stopa idući mjesec. Ether u padu nakon novog cjenovnog rekorda postignutog ovaj vikend. Interes investitora i dalje snažan. Kompanije najavile ulaganje milijardi dolara za kupnju sola u svoje trezore. Ostanite s nama u dnevnom pregledu, samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Dakle, Bitcoin i gotovo kompletno kripto tržište nastavljaju sa silaznom putanjom koja je krenula za vikend nakon što BTC nije uspio probiti i zadržati cjenovnu razinu od $117K. Zanimljivo, današnji cjenovni minimum ispod $109.000 došao je unatoč tome što su Bitcoin ETF-ovi prekinuli šestodnevni niz odljeva, zabilježivši u ponedjeljak plus od $219 milijuna. Bio je to najduži niz odljeva od 4. mjeseca, kada je tržište vladala panika zbog najave carina. No prekidanje tog niza očigledno nije bilo dovoljno da se promijeni raspoloženje investitora, pri čemu se ponovno sve glasnije spominje kraj BTC bull runa. Ali tome uvijek bude tako čim dođe do iole značajnije korekcije. Doduše, treba reći da je primjetno rotiranje kapitala iz vodećeg kripta prema altovima, prvenstveno Etheru, i to čak od strane Bitcoin kitova. Ipak, ako se pogledaju fundamenti, ako se u obzir uzme konstantno rastuća potražnja za Bitcoinom, prvenstveno institucija i korporacija, jednostavno bi bilo neozbiljno tvrditi da je sadašnji all-time high od cirka $124.000 bio i vrhunac ovog ciklusa. Uz one stalne i uobičajene aktere, poput Strategija, koji je objavio da je u riznicu dodao novih više od 3000 BTC-ova, čime sada drži 632.457 komada, ili ti više od 3% ukupne ponude, stigla je i vijest da se još jedna država moguće sprema na formiranje svoje rezerve Bitcoina. Naime, u Kongresu Filipina predstavljen je zakon kojim se predlaže da Središnja banka države kupuje 2000 BTC-ova godišnje tijekom 5 godina i pohranjuje ih u hladnim novčanicima najmanje 20 godina. Prijedlog zakona propisuje da se udjeli Bitcoina ne smiju prodavati tijekom 20-godišnjeg lock perioda, osim za otplatu državnog duga. Nakon završetka te blokade, guverner Središnje banke smio bi unovčiti najviše 10% rezerve svake 2 godine. A ako se zakon usvoji, Filipini bi se pridružili maloj skupini zemalja koje koriste Bitcoin kao stratešku rezervu. I sasvim je sigurno da Filipini nisu posljednja država koja će krenuti tim smjerom. No, tržište je trenutno otužno, a BTC je izgubio sve dobitke koji su došli nakon prošlotjednog sastanka u Jackson Hole-u, na kojem je predsjednik Feda Jerome Powell spomenuo mogućnost smanjenja kamatnih stopa u 9. mjesecu. Kad smo kod federalnih rezervi, koje Bijela kuća neprestano snažno pritišće da konačno režu kamate, treba reći kako je taj pritisak sada kulminirao i najavom otpuštanja guvernerke Feda Lise Cook. Ovo je prvi puta u povijesti SAD-a da je Bijela kuća pokrenula postupak otpuštanja člana Feda s pravom glasa. Cookova pak kreće sa pravnim postupkom, tvrdeći da Bijela kuća nema ovlasti da ju otpusti, a da ona sama ostavku dati neće. Vjerojatno je i taj sukob barem dijelom negativno utjecao na tržište.
Što se ključnih makro događaja ovog tjedna tiče, u četvrtak stižu podaci o nezaposlenosti u SAD-u i prva revizija američkog BDP-a za drugi kvartal, a petak je rezerviran za objavu indeksa osobnih izdataka za potrošnju ili PCE-a, koji će biti od ključne važnosti i za dužnosnike Feda, a i za tržišta koja traže potvrdu smanjenja kamatnih stopa sljedeći mjesec. Najnoviji podaci FedWatch alata CME grupe pokazuju da su šanse za smanjenje od 0,25% veće od 80%. Dakle, kraj tjedna mogao bi biti turbulentan i volatilan i mogao bi definirati smjer kretanja cijene vodećeg kripta barem na neko vrijeme. Naime, kako kaže iz analitičke platforme Glassnode, Bitcoin se nalazi na ključnom raskrižju. Cijena od oko $110.800 predstavlja prosječnu osnovu troškova za investitore koji su akumulirali tijekom rasta od 5. do 7. mjeseca. Ako se ta razina ne održi, moglo bi doći do velikih korekcija u budućnosti. Dakle, neuspjeh u održavanju iznad ove razine mogao bi dovesti do višemjesečne slabosti tržišta i potencijalnih dubljih korekcija, kažu iz Glassnoda. No, unatoč ovom trenutnom povlačenju, teško je zamisliti da BTC, kako idemo prema tradicionalno sezonski najeksplozivnijem četvrtom kvartalu, neće postići još koji all-time high. A sponsor današnjeg dnevnog pregleda je Maxi Doge, novi meme projekt čiji je token u pre-sale-u već prikupio više od $1,5 milijuna. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već samo reklama. Maxi Doge, kao što mu i ime ukazuje, jest još jedna iteracija, još jedan spin-off Dogecoina, najpopularnijeg psećeg mima. Na prvi pogled, Maxi Doge može izgledati kao jedan u moru meme tokena koji se ponose time što nemaju korisnosti, nemaju temeljne vrijednosti i jednostavno ni iz čega žele stvoriti dodatnu vrijednost za svoje investitore i donijeti im ogromne dobitke. No kako kažu iz tima koji stoji iza projekta, plan za Maxi Doge postoji. Primjerice, čak 40% ukupne ponude tokena rezervirano je za marketing, pokrivajući PR kampanje, suradnje sa influencerima i za snažnu vidljivost na društvenim mrežama, a sve je osmišljeno kako bi Maxi postao jedna od najpopularnijih kriptovaluta, navode iz tima. Također, projekt se neće zaustaviti na listanju samo na običnim decentraliziranim i centraliziranim burzama, već se razmatraju kotacije na platformama sa terminskim ugovorima, što bi vlasnicima moglo omogućiti klađenje sa 100x polugom, otvarajući vrata onima koji su spremni igrati igru visokog rizika i visokih nagrada. Naravno, Maxi token možete istejkati s trenutnim prinosom nešto nižim od 200% godišnje. Zajednica pak rapidno raste iz dana u dan i Maxi Doge je u vrlo kratkom vremenu prikupio 11.000 pratitelja na X-u. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj stranici, čiji link možete naći u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB ili dva najveća stablecoina na oba ta lanca. A dok Bitcoin pada, po starom dobrom običaju crvene se i altovi. No dobar dio njih sada se drži bolje nego BTC, što je još jedan signal da je sezona altcoina možda doista pred vratima. Vidljivo je to i po padu dominacije vodeće kripta, koja je sa 61% početkom mjeseca pala na 58,5% koliko iznosi u trenu snimanja ovog videa, što sugerira da investitori preusmjeravaju svoju pozornost na altove. Ali onaj pravi katalizator se još čeka, a to bi uz novu legislativu u SAD-u, prvenstveno kroz zakon o strukturi kriptotržišta koji se očekuje do kraja godine, moglo biti odobrenje alt ETF-ova, vjerojatno također do kraja 2025. Prijava za te proizvode sve je više i sve su raznovrsnije. Posljednja je ona Canary Capitala, koji planira izbaciti ETF koji će se usredotočiti na digitalnu imovinu Made in USA, a to bi moglo uključivati XRP Soliadu. A u prilog tezi da je sezona altova blizu govori i novi all-time high Ethera, koji je konačno, nakon gotovo 4 godine, srušio stari rekord skočivši u nedjelju iznad $4.900. Iako je taj zamah bio kratkog daha, iako je Ether odmah doživio oštar pad, najveći alt definitivno je u uzlaznom trendu i izvedbom već neko vrijeme zasjenjuje BTC.
Ne samo da kitovi rotiraju u Ethereum, već njegovi ETF-ovi sve češće nadmašuju one Bitcoinove. U ponedjeljak su tako zabilježili priljev od $444 milijuna, dvostruko više od BTC pandana. Također tu su i trezorske kompanije koje gomilaju vodeći alt. Skupinu predvodi Bitmain sa 1,71 milijun etera u riznici, pri čemu je u samo posljednjem tjednu ta kompanija povećala posjede za 190,5 tisuća komada. U trenu snimanja ovog videa, Ether mijenja ruke nešto ispod $4,5 tisuće, no s obzirom na zamah, novi rekord trebao bi biti neminovan unatoč eventualnom zastoju, konsolidaciji ili čak mogućoj daljnjoj korekciji. XRP je na $2,90 i ne uspijeva uloviti uzlazni trend nakon all-time high-a od $3,65 postignutog prije nešto više od mjesec dana. BNB je na $844, a Sol na 188. Što se Solane tiče, čini se da nakon BTC-a i Ethera, njezin coin postaje novi hit za punjenje trezora. Pantera Capital namjerava tako prikupiti do 1,25 milijardi dolara za osnivanje Solana trezorske tvrtke koja bi bila izlistana na burzi. To bi potencijalno moglo stvoriti najveću korporativnu Solana riznicu na svijetu. Panterina najnovija inicijativa podudara se s jučerašnjim Bloombergovim izvješćem o tekućem projektu Galaxy Digitala, Jump Cryptoa i Multicoin Capitala koji planiraju prikupljanje $1 milijardu za osnivanje tvrtke za upravljanje digitalnom imovinom koja će akumulirati također Sol. Ove najave trebale bi naravno dugoročno gledajući biti dodatno gorivo za snažan rast cijene coina. Na 9. mjestu top 10 ljestvice je Tronov TRX sa cijenom od 34 centa, a slijedi Doge sa 21 centom. Spomenimo i Cardanovu Adu koja se bori opet ući među najveće, a jedan od katalizatora mogao bi biti tekući airdrop Midnightovih Night tokena za koje neki navode da će biti najveći u povijesti. Usput budi rečeno, ako imate sredstva na nekom od samoskrbničkih voleta, provjerite jeste li dobili koji Night token, jer airdrop u određenoj količini ide i vlasnicima digitalne imovine na drugim blockchainovima osim Cardana. Još jedan ključni pokretač koji bi mogao utjecati na cijenu Ade je izjava Charlesa Hoskinsona, osnivača Cardana, objavljena tijekom vikenda da se pregovara s Ripplom o obostrano korisnom partnerstvu. Jedan od potencijalnih dogovora bio bi da Ripple kuje svoj stablecoin na Cardanu. Takva suradnja bila bi velika stvar jer je RL-USD jedan od najbrže rastućih stablecoina, dok se Cardano s druge strane muči s privlačenjem stablecoina u svoj ekosustav, što je naravno problem ako želiš biti vodeći most za Bitcoin DeFi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!